Od 1. siječnja 2018. godine građani više neće morati čekati u redu u policijskoj postaji kako bi predali zahtjev za izdavanje putovnice. Svi oni koji će htjeti novu putovnicu za nekoliko će dana moći po istom postupku poput mogućnosti elektroničkog zahtjeva za izdavanje vozačke dozvole putem sustava e-građanin zatražiti e-putovnicu. Uvođenjem ovog noviteta ministarstvo želi smanjiti količinu osobnih isprava kod građana. Ja sam vrlo zadovoljan što Ministarstvo unutarnjih poslova u svom dijelu ukupnih napora Vlade Republike Hrvatske modernizira svoju upravnu djelatnost, što je naravno prije svega na dobrobit građana. Štedimo vrijeme građanima, štedimo vrijeme i policijskim službenicima na način da ih možemo preraspodjeljivati na neke druge poslove. Razvojem ovakvih i drugih kompleksnih elektroničkih usluga u Republici Hrvatskoj, koje uključuju elektronički potpis i elektroničku osobnu iskaznicu, građanima olakšavamo dostupnost svim uslugama u svim krajevima Republike Hrvatske jednako. Stvarajući platformu za razvoj kompleksnih elektroničkih usluga, otvaramo korištenje raznih elektroničkih usluga koje koriste elektroničku osobnu iskaznicu, kroz koju ostvarujemo identifikaciju korisnika, ali i uslugu elektroničkog potpisa. Ministar Božinović naglasio je kako sve više građana koristi usluge sustava e-građanin i da će taj broj i dalje rasti. Onda u rujnu, ako se dobro sjećam na vaše pitanje, sam odgovorio da je negdje oko 800 tisuća nešto više od 800 tisuća građana u tom trenutku imalo elektroničku osobnu iskaznicu. Danas je to više od 1.073.000. Dakle, taj broj raste građana koji imaju elektroničku osobnu iskaznicu, koji su svi, naravno, potencijalni korisnici ovih usluga. Ova e-putovnica je još jedan novitet kojim se Hrvatska sve više približava standardima Europske unije u digitalizaciji dokumenata. Stvaranja digitalnog društva gdje ćemo sa što manje dokumenata, sa što manje kartica zapravo imati na jednom mjestu objedinjen najveći broj mogućih podataka koje će građani koristiti, koji će im biti potrebni za različite svrhe od identificiranja do ostvarivanja svojih prava. I na kraju, važno je naglasiti da će fotografija korisnika koji želi novu e-putovnicu biti automatski povučena iz MUP-ovog sustava zajedno s drugim podacima, koje ministarstvo već ima na raspolaganju. Nova fotografija trebat će se dostaviti tek pri zamjeni osobne iskaznice. Za splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana, osim profesionalno, godina na izmaku bila je turbulentna i na privatnom planu, i to ne krije. Mnogi od vas možda to niste pratili, ali ja sam godinu 2017. počeo kao gradonačelnik u ostavci, pa bio saborski zastupnik i na kraju završio kao župan. Ja ne vjerujem da ima itko u Hrvatskoj da je takav hod imao samo u jednoj godini. Bobanov mandat na čelu najveće hrvatske županije započeo je doslovce vatreno. Srednja Dalmacija buktila je u požarima, trebalo je čvrsto držati kormilo u toj do sada neviđenoj kriznoj situaciji. Osjećate se požara Podgora, Tučepi, pa ovdje ovaj katastrofalni požar u okolici Splita koji je jako puno unio i nemira i nereda na našim područjima. Ono to što me što moramo se pohvaliti s turističkom sezonom koja je bila jako interesantna. No ipak i ti požari, zahvaljujući vatrogascima, zahvaljujući svim službama, ali ovdje moram ja istaći i vas, medije, koji ste pravovremeno izvještavali, ljude upozoravali i možda u trenucima kad se mi nismo baš najbolje snalazili, bili oni koji ste bili korektivni faktori prema građanima. Borili su se čelnici županije s nezadovoljstvom stanovništva općine Bol radi natječaja o dodjeli koncesije na plaži Zlatni rat. Stanovnici cetinskog kraja pak bunili su se radi najavljene izgradnje termoelektrane na Peruči. U konačnici županija je poslušala glas naroda te donošenje budućih odluka o koncesiji na Zlatnom ratu prepustila općini Bol, a izgradnju termoelektrane zaustavila. Paralelno s tim smo radili niz projekata kroz kojih je uvijek nit bila demografska obnova i briga o mladima, pa ću podsjetiti da smo podijelili udžbenike za prvašiće na području cijele Splitsko-dalmatinske županije. Nismo na tome stali, pripremili smo mjere i program za podjelu udžbenika za sve osnovnoškolce na području Splitsko-dalmatinske županije.
Izgradnju prometnice i tunela Kozjak Splitsko-dalmatinska županija uspjela je uvrstiti u nacionalni program. Ishođena je i lokacijska dozvola za izgradnju centra za gospodarenje otpadom u Lečevici, a u konačnici čelnici županije su se izborili i za prestanak naplaćivanja tunelarine kroz Svetoga Iliju. To mi je posebno pri srcu drago jer se dugi niz godina oko toga razmišljalo, ali upornost i argument, čvrsti argument koji sam imao nije mogla odoljeti ni vlada, pa zahvaljujem predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, svim ostalima što su argument uvažili. Cijeli je tu niz infrastrukturnih projekata koji su realizirani, poput izgradnje prometnica kako u ruralnom, tako i u otočkom dijelu županije. Izgrađene su i uređene brojne luke. Pomaci vidljivi, a župan Blaženko Boban opravdano ponosan i zadovoljan 2017. godinom. Novi magistralni cjevovod u dužini od 18,5 km te još 10 km distributivnih cjevovoda omogućit će opskrbu pitkom vodom za stanovnike općine Lekenik i petrinjskih naselja Brest i Mala Gorica. Izvođač radova bila je Petrinjska privreda, a stanovnicima općine Lekenik i petrinjskih naselja omogućeno je priključenje na glavni sustav vodoopskrbe, te su osigurane i veće količine vode za razvoj gospodarstva. Naše područje je poplavno područje, voda iz bunara nije zdravstveno ispravna, a posebice u trenucima kada imamo velike vodostaje rijeke Kupe, ali isto tako i Odranskog polja koje je evo tu nama u blizini, tako da će se, evo, kao što je rekao generalni direktor, osigurati u ovom trenutku za nekih 1000 ljudi priključak zdravstveno ispravne vode, što će, evo, biti naravno i njihova sigurnost prvenstveno zdravstvena, a ono što je bilo rečeno, ovo nam je mogućnost razvoja gospodarske zone, odnosno poslovne zone Marof Lekenik, ali isto tako razvoja turizma koji ima svoje potencijale. Partneri u ovom projektu uz općinu Lekenik bili su Hrvatske vode, Sisačko-moslavačka županija i grad Petrinja. Čestitke na ovom velikom projektu i nadam se da ćemo u budućnosti vrlo brzo imati mogućnost otvorenja i drugog cjevovoda na području općine Lekenik, naselja na području Pokuplja, od Letovanića, Starog Broda, Farkašića i naselja Brkiševna, Šišinec i Orleković. Generalni direktor Hrvatskih voda istaknuo je kako je ovaj projekt realiziran zahvaljujući dobroj koordinaciji svih partnera. Ovih novih 30 km vodoopskrbnih cjevovoda vrijedni 16,6 milijuna kuna čine okosnicu daljnjeg razvoja vodoopskrbe i ukupno pokrivanje općine Lekenik ka 100% pokrivanju potreba za vodom. U idućih nekoliko godina radit ćemo dogradnju malih sustava kako bi voda došla u svaku kuću na ovome području, a istovremeno tijekom ove godine započeli pripremu i dovršenje projekta aglomeracije Lekenik, gdje bi trebali zapravo krenuti u zbrinjavanje otpadnih voda. Na području općine Lekenik tek je oko 4,5 km kanalizacijskih kolektora. Planira se nadograditi još gotovo 80 km. Te još 80 km vodoopskrbnih cjevovoda, kao i izgraditi uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Za projekt se nadaju potpori Europske unije, od koje se može dobiti oko 70% bespovratnih sredstava. Obavijest o poskupljenju otočnih i sezonskih karata na trajektnim i brzobrodskim linijama i karata za vozila, koju je na svojoj stranici objavila Agencija za obalni linijski pomorski promet, izazvala je burnu reakciju Otočnog sabora. Za svoja prava otočani će se boriti zakonskim sredstvima. Za Božić je Agencija za obalni linijski pomorski promet je objavila plovidbeni red za 2018. ali nažalost bilo je jedno iznenađenje, a to je povećanje otočkih karata. Normalno, to je sve u skladu sa Zakonom o obalnom linijskom pomorskom prometu, u kojem stoji da su otočke karte 50% od sezonskih cijena karata, tako da u toj korekciji su smanjene na trajektnim linijama sezonske karte, ali na svim linijama i na trajektnim, brodskim i brzobrodskim došlo do povećanja za otočke karte. Normalno, mi smo jučer stupili odmah u kontakt sa dva ministarstva, sa Upravom za otoke i Ministarstvo pomorstva. I evo, Ministarstvo pomorstva je jučer zajedničko priopćenje sa Upravom za otoke izdalo da u popodnevnim satima preporuku upravno, da traži od Upravnog vijeća Agencije za obalni linijski pomorski promet da se zaustavi, u stvari da se vrate cijene otočkih karata do donošenja novog zakona o otocima.
Ako do poskupljenja dođe, najveće promjene dogodile bi se u trajektnom prometu, gdje bi poskupljenje bilo od 10, 15, čak i do 20%. U Otočnom saboru ističu kako bi to lančanom reakcijom moglo dovesti do poskupljenja usluga i namirnica koje s kopna dolaze na otok. Ova promjena najviše bi utjecalo na gospodarstvenike, jer normalno sve njihove povećanje njihovih troškova plaća krajnji korisnik, jer oni moraju nadoknaditi sve te svoje troškove. Na sastancima s vodećim ljudima agencije i uprave Jadrolinije nije bilo riječi o poskupljenju, istaknuo je predsjednik Otočnog sabora Denis Barić, a ovakva odluka koja je na Božić objavljena na web stranici Agencije za obalni pomorski promet pogodila je Otočane. Pa Otočani su gnjevni, tu je... Zašto? To je stvar principa. To nije neko povećanje u kuna, to je kuna do 5, 10, ali je stvar u tome da stvar je u principu. Do prosvjeda Otočana neće doći ukoliko se postigne odgoda, odnosno vraćanje prvobitnih cijena karata do donošenja novog zakona o otocima. Gradski vijećnici raspravljali su o važnim pitanjima za Svetu nedjelju i aktualnim projektima koji će poboljšati život građana ovog grada. Kada pričamo o prioritetnim radovima, zasigurno su najvažniji oni koji su vezani za prometnu povezanost, izgradnju i sanaciju cesta. S obzirom na konstantne upite građana, zanima me što se konkretno misli napraviti po pitanju sigurnosti u prometu, pogotovo na županijskim cestama. Vezano sigurnost u prometu, kao što smo u više navrata govorili na vijeću, za svaku stvar se radi prometni projekt. Baš sam evo i danas potpisao neke suglasnosti koje su poslane na županijske ceste, čisto da nam daju, znači da mi možemo, ajmo reći, roštat po njihovim cestama. Imali smo određenih izmjena, pogotovo za područje Strmca, a otkad se dogodila nesreća u Samoboru, o kojoj vjerujem da su svi informirani i svi smo čitali u novinama, praktički za svaku stvar nas zove prometni projektant i pita nas da li hoćemo vibrotrake ili želimo izdignute plohe. I po tom pitanju se gdje god moguće, sad ciljamo na izdignute plohe. HSS-ovog Dragutina Penteka zanimalo je pitanje sigurnosti na cestama, što je važno za sve građane Svete Nedelje. Ulica Obrtnička ima prednost u smjeru kralja Tomislava. I na tom dijelu gdje ulazi, upire se u nju ova pružna, već mjesec i pol nema znaka stop, nekoga je odnese ili ukrao je, jednostavno je nestao. Mislim da bi se tu mogla dogoditi nesreća, da nam se ne dogodi kao što smo imali prije par godina sa ceste, stare ceste kad je bila na Harambašićevo gdje je bio sudar pa je grad morao platiti zbog toga jer je znak bio sakriven iza zelenila. Obavijeste se nas, policiju, vidimo znači da li se radi o našoj cesti, o našoj se radi i znak će se vratiti. Ne znam da ste već pisali možda prema našem uredu, to jest prema našim savjetnicima za komunalne djelatnosti, ali evo to je gospodin Abramović pa će odmah pribilježiti pa ćemo se pobrinuti da se to vrati. Izgradnja i obnova prometnica, odnosno prometne infrastrukture, važna su za svaki grad, pa se o njima i najviše razgovaralo u Svetoj Nedelji. Vidim da nije stavljena ulica kralja Tomislava koja je potpuno razorena sada. Mislim da ta je strahovito prometna cesta i da bi trebalo naći ne samo što je treba popraviti, nego i alternativni izlazak, odnosno obilazak ili prelaz prije Strmca. Mislim da imamo tu cestu zacrtanu, da smo o njoj već pričali i da bi poslije do Maslovičkog mosta trebalo skrenuti i napraviti put koji neće samo grad platiti, jer to ne bi trebao biti samo gradska prometnica, nego i izvući novce iz županije, odnosno iz ministarstva ako treba. Što se tiče ulice kralja Tomislava, mi smo gledali već da je ubacimo pod izvanredno održavanje. Znači nije da smo je odbacili, no s obzirom na rekonstrukciju, znači rotora, koji je prema najavama Hrvatskih cesta za ljeto predviđen. Tu smo je trenutno izbacili čisto zbog toga što će ulica biti tako i tako opterećena. Znači ono kako alternativnim nekakvim pravcima, pa je za sada nismo stavili za ovu godinu, radije bi je stavili za 2019. Rasprava vijećnika o važnim pitanjima za grad dala je kvalitetne odgovore na sve nejasnoće kako bi život stanovnika Svete Nedelje bio što bolji i kvalitetniji. 2017. bila je rekordna godina za bolski turizam. U konačnici 102-103 tisuće dolazaka, 650 tisuća ostvarenih noćenja, što je rast od 2% u odnosu na prošlu godinu.
u dolascima i noćenjima. Interesantno je napomenuti da smo 100.000 dolazak, drugi puta u povijesti turizma Bola, ove godine ostvarili 16 dana ranije nego prošle godine. Gosti koji pristižu u Bol i dalje su u prvom redu stranci. Struktura je 94% strani, 6% domaćih. Od tih stranih gostiju najbrojniji ove godine su Francuzi, slijedi znači Njemci, Austrijanci, Slovenci, domaći gosti, Velika Britanija, Češka, Poljska itd. A prostora za razvoj turizma ima više nego dovoljno, tako bi ova malena bračka općina kroz godinu do dvije mogla dosegnuti rekordnu brojku od 1.000.000 noćenja. Naročito u povećanju smještajnih kapaciteta u hotelskom smještaju, jer hotelski smještaj je taj koji u biti bi trebao biti glavni nositelj turizma i razvoja, na kojeg se nadovezuje onda i privatni smještaj, odnosno smještaj u obiteljskim sobama i apartmanima i kampovima. Evo do godine na radost svih otvara se jedan mali privatni obiteljski hotel. Do godine također ide renoviranje, odnosno izgradnja skroz novog hotela na području postojećeg hotela Borak. Značajni kapitalni projekti koji bi se u budućnosti trebali realizirati svakako će obogatiti turističku ponudu Bola. Jedan od njih je izgradnja žičare koja bi povezivala Bol i Vidovu goru u dužini od gotovo 3 km s dvije kabine s po 60 mjesta, ali i gradnja nautičke luke sa 140 vezova. Projekt koji ide sljedeće godine, na jesen, to je izgradnja marine, odnosno luke nautičkog turizma. I što bi važno napomenuo, to je da je Croatia Bowl Open, jedini WTA tenis turnir za žene u Hrvatskoj, saživio, on ide do godine. Dobra brodska povezanost kopnom ide u prilog razvoju bolskog turizma, no ono čemu se Boljani vesele, baš kao i svi Bračani, je najava produženja zračne piste bračkog aerodroma na više od 2 km. U najavi je 14 destinacija, dakle će letiti. Imamo već od ove godine direktnu, odnosno liniju jednom tjedno sa Briselom, Devilom u Francuskoj. Do godine tu su još neka nova odredišta. Boljani će do godine proslaviti još jednu značajnu obljetnicu, 75. rođendan Bolske hotelske kuće, kao glavne nositeljice razvoja turizma destinacije Bol. Kišno vrijeme zakupci kućica na Imotskom adventu iskorištavaju za pripremu za nadolazeće dane. Ne miruju ni organizatori. Uz pripremu za prvi imotski doček nove godine na otvorenom, zadovoljno trljaju ruke. Manifestacija Božić u Imotskom već se može proglasiti uspješnom. Cilj ove manifestacije bio je da vratimo zajedništvo, veselje i razgovor u grad Imotski, jer ljudi su željni svega toga. Razmišljajući o tome tko će Imoćane uvesti u 2018. godinu, organizatori su se odlučili za domaće snage. Odluka je pala za Magic Time Vinyl Festival. To su ljudi koji vole gramofone, koji vole gramofonske ploče i već su se dvije godine pokazali stvarno kao profesionalci u svom poslu. Uspjeli su napraviti fantastičan koncert na rijeci Vrljici i ove i lanjske godine. I jednostavno pružit će nam zadovoljstvo sa starim hitovima iz 60., 70. i 80. godina, gdje ćemo se mi malo stariji vratiti u te dane, u tu glazbu, a također evo i naši mlađi moći će vidjeti na kraju krajeva kako izgleda gramofon, odnosno kako se proizvodi glazba sa gramofona i gramofonskih ploča. Unatoč određenoj dozi skepticizma kod ljudi, prvi božićni sajam u Imotskom može se pohvaliti izvanrednim uspjehom i odazivom Imoćana, ali i gostiju iz hercegovačkih i dalmatinskih gradova. Ljudi su uvijek skeptični na nešto što se događa, a posebno kada se nešto događa prvi put, ali jednostavno prevladalo je zajedništvo i prevladao je blagdanski duh. I ljudi su sretni, ljudi su zadovoljni, ljudi su se družili. A upravo zbog druženja, grad, Pučko otvoreno učilište i Imotska turistička zajednica odlučili su se na organizaciju prvoga božićnoga sajma u Imotskom.